Košarkaši klub Bosko osnovan je 1992. godine s namjerom da pomogne djeci mladima da rastu i razvijaju se kao ljudi igrajući košarku, što je jedna vrlo zanimljiva i privlačna aktivnost za tu djecu i mladež. Možda samo ime je poznato Bosko, jer ime je po srecu Svetimanu Bosku koji živio u Italiji 1815-1888 i sad svoj život posvetio djeci i mladima, da njih živio za njih radi je poznate su njegove brojne uzrečice kao recimo ukrali ste mi srce, moj život biti s vama i tako. Salezijanci imaju od samog početka u svom odgojnom sustavu, on se zove preventivni sustav, to je isto zanimljivo jer je taj preventivni sustav koji je Don Bosco upotrebljavao danas postao opće prihvaćen u svijetu za razliku od onog vremena kad je to bila zapravo novost. Dakle, Salesijani su od početka shvatili igru i sport kao sredstvo odgoja. I u tom smislu nastajali su razne udruge ili razne aktivnosti, osobito u njegovim kućama koje su zovu oratorije, što znači mjesto zajedništva, zabave, igre, učenja, molitve. A evo iste jedne koncepcije, dakle, nastao je košarkaški klub Bosko, na ovim prostorima, na Kneževi u Zagrebu i krenuo jasno od najniže razine. A evo s vremenom, 25 godina smo proslavili prošle godine, došli smo do Premier lige. Možemo reći da povijest našeg kluba potječe iz jedne duge tradicije koja je po Salezijana se njihovim kućama i centrima živjela od samog početka kad su došli u Zagreb 1922. pa na 28. osnovali na Knežiji športsko društvo Mladost koje je bilo osobito poznato po sekcijama nogometnoj i stolnoteniskoj iz nogometa, recimo potječu tamo Bobek, Zedec, braća Čajkovski, Monsider i mnogi drugi koji su kasnije silom prilika morali promijeniti sredinu ili su dakle morali otići na zemstvo ako se nisu slagali sa sustavom koji je tada vladao kad je zapravo dokinuto to školsko društvo Mladost. Ili u stolnom tenisu Dolina, recimo Žarko i njegov brat i mnogi drugi koji su postigli mnogo puta i razne medalje, dakle na evropskim svjetskim i olimpijskim prvenstvima. Tako da je zapravo ta tradicija salezijanska bavljenja športom ukorijenjena. Bila je za vrijeme rata obustavljena i dokinuta, otete su nam sve kuće odvojnog tipa, dakle, ostale su ono župe zapravo i sa Kristi. Evo, tako smo na Kneži, dakle, oživjeli s početka neformalno, igrajući na vanjskom dvorištu. Ono što su mladi voljeli, znali su biti turniri, recimo kad su kupili 20 ekipa ili košarci u nogometu u nekim drugim disciplinama. A evo sada kad smo osnovali košarkaški klub Bosko, a uskoro nakon toga i odbojkaški klub naše djevojke i djevojčice, dakle, natječu se isto u visokom rangu, imaju isto sve kategorije. To isto i košarkaški klub Bosko, dakle, ima sve uzraste, početni škola košarke, preko mlađih kadeta, kadeta, juniora i seniora, čak i po više ekipa i iste kategorije. Trenutno imamo 6 škola košarke, još imamo suradnju s Novim Zagrebom koji ima isto 16 škola košarke. Mi ćemo ući jedan zajednički
zajednički projekt u kojem ćemo organizirati mini košarkašku ligu skupa ovaj, s tim školama i na ovim prostorima Novog Zagreba. Znači, to je sve tamo od Zapruđa do naše Knežije gdje Don Ivan već spomenuo, gdje mi djelujemo i radimo već duži niz godina. Naši seniori sad trenutno treniraju i rade u košarkaškoj dvorani osnovne škole Trnsko, gdje se nalazimo. Tu imamo vrhunske uvjete za rad, imamo medicinski tim, imamo kondicijskog trenera koji ima popratne stvari u teretani. Imamo educirane trenere, sa prvim timom trenera, trener je Matija Brkačić sa svojim pomoćnicima Marijanom Bagarićem i Lukom Jovanovićem. I što se toga tiče, stvarno mislim da imamo vrhunske uvjete za rad. U ovom trenutku se mi nalazimo u najvećem rangu natjecanja hrvatske košarke. Mi nismo imali to za cilj, ali uz jedan dobar organiziran rad sa educiranim ljudima zadnje dvije godine, mi smo jednostavno došli tu priliku da igramo Premier ligu. Organizacijski smo na jednoj dobroj razini, ali sigurno da će nam financijski to biti jedan veći zalogaj, ali to nije razlog da mi i dalje ne razvijamo klub, da uz seniore i spomenute ove škole košarke imamo sve mlađe kategorije u prvim ligama i sve duplirane kategorije, sve duplirane ekipe u svim kategorijama, znači nijedno dijete što se tiče našeg kluba nikad ne ode na ulicu, svi oni bolji, oni perspektivni igraju u boljim ekipama, oni recimo u ovom trenutku malo sportski možda nekvalitetni, odnosno manje kvalitetni igraju u drugim ekipama, tako da stvarno za djecu koja ovdje žele doći je dobro, sve složeno i razmišlja se ne samo o sportskom dijelu, nego i u ovom dijelu gdje mi odgajamo i kroz naše ideje pružamo njima vrhunsku i životnu i sportsku. Karijeru sam počeo u rodnom Čitluku, s nekih 8 godina sam krenuo u školu košarke. Tada je u Čitluku košarka bila jako popularna, Bretno je bilo jako veliki klub. I tamo kad sam došao neki juniorski staž, trebao sam preći seniore, košarka se malo dole pala na neke niske grane i tada sam dobio poziv iz Zagreba, iz ljudi iz Boska, koji su me pozvali prvo na svoj kamp u Šibenik, odnosno na otok Prvić od Šibenika i tamo sam ih zadovoljio. I na kraju sam došao u Zagreb sa svojih 16 godina. Odmah čim sam došao, shvatio sam da je to poseban klub, da to nije klub kao drugi, jer je klub, osim nekog sportskog razvoja igrača, radi na duhovnom razvoju igrača, da su meni posebno dopalo. Tu sam proveo 5 sjajnih godina, stvarno. Sam stekao sjajne prijatelje za cijeli život i danas smo vrlo dobri prijatelji. Eto, put me odveo kasnije malo dalje u svijet. Igrao sam po Sloveniji, po Češkoj, po Italiji. Stvarno, u svim tamo klubovima sam stvarno opet shvatio da je Bosko ipak klub za sebe. I eto, ove godine, odnosno prošle sezone, Bosko je ostvario povijesni uspjeh, ušao u prvu ligu. Opet su me ljudi pozvali da se vratim i naravno uvijek se vratiti, lijepo vratiti doma. Ja stvarno Bosko smatram svojim klubom i Bosko je moja obitelj. I tako da sam sretan da se vratio ovaj stvarno poseban klub. U košarkaškom klubu Bosko imamo osim seniora gdje sam ja trener i juniorsku i kadetsku i mlađu kadetsku ekipu koja se sve natječu u rangu prve lige za njihov uzrast. Ponosni smo na to da smo raspoređeni skoro po čitavom Zagrebu na naše škole košarke i na rad sa mladim uzrastima. Ja sam osobno najviše zadužen za rad sa seniorskom ekipom. Ponosni smo što smo ove godine naš seniorski pogon i dio juniorskog pogona preselili u sportsku dvoranu Trnsku, gdje imamo izuzetne povoljne uvjete za rad. Kažem, ne samo seniorske ekipe, nego i juniorske. I nadam se da će nam i ti bolji uvjeti, koji su stvarno u odnosu na sve ove ostale sezone koje su ispred nas, stvarno za jednu klasu iznad,
pomoći u stvaranju što boljeg rezultata u narednim sezonama. I za kraj poruka našim vjernim navijačima, kojih je bilo pregršti prošle sezone, nadam se da ćete u još većem broju podržati nas sljedeće sezone i mi dajemo obećanje da ove sezone nećemo biti samo statisti i obični prolaznici, nego da ćemo svakom zadati velike probleme kogod dođemo u ovu našu dvoranu.